Nerijetko čujemo da su današnja djeca jezički siromašna, da malo čitaju i da su vizuelni sadržaji uzeli primat nad pisanom riječju. I kada čitaju, mladi se najčešće odlučuju za savremenu literaturu koja podrazumijeva teme njima bliske, teme odrastanja, vršnjačkog odnosa, odnosa sa roditeljima. Djeci, kako kažu stručnjaci, ne treba nametati bilo šta, pa ni knjige, ali postoji literatura koja bi trebalo da bude obavezna. Tu spada ona koja se bavi temama iz istorije sopstvenog, ali i drugih naroda. Neki kažu, djecu ne treba opterećivati teškim temama. Ta literatura, po mom mišljenju, treba da je uvijek prisutna i dobro je da se stalno, konstantno piše o tome, da izlaze i nove knjige na tu temu. Prosto samo jedin razlog je čuvanje sjećanja i podsjećanje na te strahote koje su se desile i u stvari samo kao trebalo bi da služe kao neka opomena da se to više u stvari nikada ne desi. Posljednjih godina zvanične institucije i pojedinci ukazuju na neophodnost njegovanja kulture pamćenja, a posebno među djecom i omladinom. Nastavnici se svaki dan i svaki čas, ne samo ovog 7. februara, trude da nam podignu svijest o toj kulturi sjećanja, ne da širimo mržnju, nego da ne zaboravimo to što se ovdje desilo. I mislim da to najbolje možemo shvatiti mi koji smo tu negdje godina sa tim učenicima koji su tada postradali i možemo razumijeti neke snove koji su oni imali i želje i kako su oni razmišljali. I nama je nezamislivo da se to sve nama sad završi. Ovdje gdje naš život tek počne, tu se njihov završio. Priča koja luta svijetom, knjiga nedavno preminulog banjalučkog profesora Tihomira Levajca, posvećena je djeci koju su ustaše ubile 1942. godine u Šargovcu i posljednjih godina značajnije ulazi među čitaoce. Nažalost, o stradanju djece u ratovima moglo bi se napisati još mnogo knjiga. A dnevnik Ane Frank najpoznatije je svjedočanstvo o holokaustu, ratu, žrtvama, počiniocima. Naišao sam na podatak da je to poslije Biblije najprodavanija knjiga u svijetu. Recimo, također svjedočanstva drugara Ane Frank iz Amsterdamske jevrijske gimnazije, gdje je autor Theo Koster okupio preživjele drugare Ane Frank. I tu su, u toj knjizi su, naslov knjige Svi smo nosili zvijezde, i tu su svjedočanstva njenih prijatelja iz djetinjstva, čak i onih koji su preživjeli logor, a koji su bili sa Anom Frank u istom logoru. Također, tu su svakako naslovi kao što je Tetovažer iz Auschwitza, Heather Morris, zatim Dječak u prugastoj pidžami, John Boyne, zatim od svakako kradljivice knjiga Markus Zusak, Annie Wiesel Noć, od naših domaćih autora ne smijemo izostaviti Davida Albaharija, Aleksandra Tišmu, Upotreba čovjeka. Koliko god ovakva literatura govorila o tragediji, šalje poruke vjere, ljubavi, čovječnosti i treba da bude dio svakog pojedinca, porodice i društva u cijelosti.